Dobar dan i srdačan pozdrav želim vama, dragi naši gledatelji, kao i našoj publici ovdje u studiju, ugodnom je studiju Sveučilišne televizije, studiju koji je zaklonjen od Mostarske vrućine. Evo ovdje gdje nas je okupilo jedno zaista lijepo partnerstvo, pa mogu zaista ispunim pravom reći prijateljstvo. Tijekom ove akademske godine, u nekoliko smo prilika ugostili naše prijatelje i drage kolege sa Sveučilišta Josipa Juraja Štrosmajera u Osijeku, a dan nas sa osobitim zadovoljstvom pozdravit ćemo također naše prijatelje, kolegice i kolege Sosječkog ekonomskog fakulteta. S nama je njegov dekan, profesor dr. Boris Crnković, zatim profesorica, doktorica Josipa Mijuć. Dobar dan vam želim i dakako na poseban način želimo pozdraviti profesoricu, čija nas je vrijedna publikacija danas ovdje i okupila, profesorica, doktorica Jasna Horvat. Dobar dan vam želim. Evo, ako smijem biti vrlo kratko poluprivatna, ja sam prof profesoricu Horvat upoznala u veljači ove godine na događanju čime smo obilježavali glagoljicu u sklopu programa Društva hrvatskih književnika, zaista oduševljena vašim znanstvenim i književno-umjetničkim radom i to bi sigurno zahtijevalo mnogo više elaboracije od ovoga našeg vremenskog okvira kojeg imamo danas, ali ću evo za naše gledatelje istaknuti kako ako uđete u Aulu ekonomskog fakulteta u Osijeku, tamo će biti prekrasna glagoljica koja je vaš projekt, i vi ste na neki način zapravo brend sam za sebe tako da zaista nam je drago da ste tu. A evo danas je ovdje pred nama jedan zanimljiv naslov akademski bonton, nešto za što mislimo da nam je poznato, da svi o tome znamo, da se podrazumijeva, ali je zapravo vrlo kompleksna i široka tema. Dakle akademski bonton koji objedinjuje pravila pisana i nepisana pravila od 12. stoljeća do danas u akademskoj zajednici. E sada, kakva su to pravila i što sve podrazumijeva ova sintagma, predlažem da nam kaže profesor e, dr. Boris Crnković, inače, kako sam rekla, dekan ekonomskog fakulteta i urednik ove publikacije. Evo, hvala. E, pozdrav svima, dakle, pozdrav gledateljima televizije Sveučilišta u Mostaru. Dakle, drago mi je da smo danas ovdje, drago mi je evo, da smo e, posjetili i dakle, neke vaše fakultete, dakle, prije svega naš partnerski ekonomski fakultet, filozofski fakultet i stvarno, evo, puno lijepoga i puno dobroga što radite se može, dakle, ovdje vidjeti i stvarno, evo, oduševljen sa s nekim stvarima koje sam ovdje vidio. Dakle, radi se o akademskom bontonu, koji ima jednu svoju evoluciju, dakle, nije on nastao kao izvorna ideja, dakle, mi smo 2001. godine u vrijeme korone proslavljali 60. obljetnicu ekonomskog fakulteta u Osijeku, a sama ta činjenica da je bila korona nas je dosta ogradičila u našim idejama kako to, kako to obilježiti. Htjeli smo da ostane i nekakav pisani trag iza te obljetnice, a nismo htjeli da to bude nešto što je uobičajeno, dakle, nešto što pod navodnicima, svi rade, dakle, pa smo, evo, razmišljajući što napraviti, kako napraviti, došli do ideje, s obzirom da se radi o 60 godina ekonomskog fakulteta u Osijeku, da napravimo jednu monografiju koja je evo ispred nas, koja u sebi ima 60 priča o ekonomskom fakultetu. Svaka ta priča predstavlja jednu minutu u punom satu, dakle, koji je zaokružio tih 60 godina ekonomskog fakulteta, a jedna od, jedna od, jedno od poglavlja je bilo poglavlje posvećeno akademskom bontonu, dakle samo jedno poglavlje, odnosno jedna minuta, kako mi to, mi to kažemo u našoj spomenici. E, nakon čega smo procijenili da bi to možda moglo biti zanimljivo štivo našim studentima i onda smo na početku akademske godine dijelili našim studentima jedan mali dakle, akademski bonton koji je ovdje, dakle to poglavlje pretiskano u mali akademski bonton. I moram priznati da je to jako privuklo pažnju i studenata i kolega, dakle, na sve učilištu, ali i medija, dakle, općenite općenite javnosti. I to je bio jedan poticaj da, evo, profesorica se odvaži evo, ići u, dakle, širu priču. Dakle, bio je to veliki izazov i za, prije svega za profesoricu, naravno, evo, mi smo se trudili tu ne smetati. Bili smo, naravno, kao fakultet podrška, ali najbolja je podrška ako ne smetaš i mislim da smo tu jako, jako dobri. Dakle, evo, nakon dugog niza, dakle, vremena rada, truda, dakle, izučavanja, proučavanja, Evo, pred nama je taj jedan lijepi akademski bonton koji, dakle, sadrži, kao što ste rekli, pisana i nepisana, ali sad su sva pisana, dakle, pravila akademskog ponašanja. Pravila koje nam trebaju, dakle, pravila koje nam trebaju, koliko god mi živimo u užubranom svijetu, dakle, u svijetu koji se brzo prilagođava, trebamo nekad zastati i reći stvarno gdje smo i što smo i kako se u tom našem akademskom svijetu ponaša. evo, dakle, lijepa, lijepa je, dakle, to jedna knjiga koju sa ponosom dakle, predstavljamo. ja se zahvaljujem dakle, prije svega profesorici Horvat koja se je dala truda i, vremena da to napiše. A trebalo je jako puno i truda i vremena i proučavanja, ali rezultat je evo, tu i na njega možemo biti ponosni. Evo, primijetili smo u ovoj akademskoj putovnici kako u akademskom bontonu zapravo nalaze se i mnogi pojmovi za koje kao znamo, ali kad bi nas netko upitao da ih točno definiramo, možda i ne bismo baš toliko znali. E, koja su to sve otprilike ovako ukratko ta pisana i nepisana pravila? Čuli smo čak da se radi e, o tradiciji od 12. stoljeća pa nadalje. Pa dakle, evo, možda najobičnija stvar, dakle, tko je ili što je dekant, tko je ili što je prodekant, tko je ili što je rektor. Dakle, to studenti, nama to uh, izgleda pod normalno, dakle, ali ja volim tak. studentima na prvom danu kad se predstavljam reći dekan, to je ravnatelj škole, dakle, oni to ne znaju, dakle. Ja sam kad sam ušao u sustav dugo nisam razlikovao što je profesor, što je asistent, što je docent, što je izvanredni profesor, što je redoviti profesor, dakle, to je sve nešto što mi uzimamo zdravo za gotovo, ali evo sada imamo lijepo i, i zapisano, dakle, to su samo detalji i sitnice, dakle, puno šira je naravno ovdje priča. Pa na neki način možemo reći da je i popularizacija kako samog fakulteta i sveučilišta pa na određeni način i znanosti. Evo ova publikacija o kojoj danas govorimo je rezultat vašeg, ako se ne varam više od 30-godišnjeg rada dakle znanstveno nastavnog rada i djelovanja i pročitala sam kako jedna od recenzentica, profesorica doktorica Milica, Milica Lukić lijepo istaknula da su knjigu začinski umješalo i e, književno-umjetničko djelovanje profesorice doktorice Horvat, pa evo voljela bi da možda profesorica doktorica još nešto nam više kaže o toj lijepoj sintezi i znanstvenog i književno-umjetničkog. Hvala, hvala na pozivu i u ovoj prilici za razgovor. Uh, profesorica Horvat, kako ste rekli, i uh, ovaj književni, umjetnički i akademski su uh, Poj. Zapravo, nositeljica je inovativnog načina povezivanja sa čitateljima. Dakle, to je a, zapravo posebnost kojom a, pristupa a, svakom tekstu. A, sad ispred nas se nalazi jedan učbenik, jedan akademski priručnik a, koji pomaže zasigurno akademskoj zajednici. Međutim, iz tog književnog diskursa koji a, profesorica je predvodnica modelskog načina razmišljanja, tako i ovdje također imamo taj jedan začinski sustav i pristup a, već od samog oblikovanja poglavlja, ali a, ono što ju posebno ističe je upravo taj a, Drugačija, drugačija komunikacija sa čitateljem, čak i da se dovrši svaki od njezinih tekstova. Mi se pitamo što će nas to digitalno novo pri samom uh, čitanju na kraju dočekati u nekom drugom svijetlu iz razloga što većina njezinih knjiga završava pa mogu reći još uvijek ne završavaju iz razloga što su neki QR kodovi nas vode na poveznice koje se tek trebaju popuniti. Pa tako i ovdje nas i u prilozima i uh, u poveznicama koje nas očekuju u knjizi. Dakle, uh, upravo taj uh, neobičan način interakcije u današnjem digitalnom dobu. Uh, zapravo, uh, profesorica je i začetnica i nas uh, također, uh, one koji smo uh, u digitalni način uh, očekujemo komunikaciju, ispred nas je ova sada tvrdo ukoričena knjiga, međutim, današnje mlade generacije u svakom slučaju primaju posve drugi oblik komunikacije kao čitatelja sa tekstom koji je ispred nas. S obzirom da profesorica predaje na ekonomskom fakultetu i na prije diplomskom i diplomskoj razini, stalno komunicira sa mladim čitateljima i oni su joj i motiv kako pripremiti svim generacijama koji dolaze a, pismo, načine komunikacije koje datiraju, evo, već iz nekog povijesnog dakle doba, to je ono što, što a, svi željno iščekuju i kako ste rekli zapisu, oni sad, su sada više nisu nepisani, ali a, to je neko obvezno štivo koji dočekuje, a sad je već i uključeno u sam nastavni proces. Evo, kako ste vi, recenzentica knjige, jel postoji već neki feedback od strane studenta vezano za ovakve publikacije i za samu akademsku putovnicu? A, dakle, ove, o, od sljedeće akademske godine službeno ulazi u nastavni proces, već je pripremljeno, na ekonomskom fakultetu u Osijeku kreću novi diplomski studij, profesorica je nositeljica kolegija gdje će se premjerno izvesti a, u sam nastavni proces se zove metodologija istraživanja. A, ve, već su studenti dakle, imali prilike vidjeti s obzirom da je u otvorenom pristupu. Dakle, godine korone koje su iza nas su dali snažni zamašnjak u digitalnoj pismenosti studenata i nastavnika. To je sve skupa vodilo zapravo u obličavanju je i razvoju ovog bontona, putovnice, pa sve do a, knjige koja stoji ovdje ispred nas. Ona sve dakle, sveučilišni udžbenik i a, ovisno o razini a, želje za savladavanjem. Znanstvenog, znanstvenog i stručnog teksta može se koristiti i na prije diplomskoj, diplomskoj, ali i doktorskoj razini. Dakle, ovisno o pristupu koji sam student odluči što želi učiniti sa promišljanjem, zapravo ja bih posebno istaknula, s obzirom da obje dolazimo iz kvantitativnog područja, nekako dekan je govorio o pravilima koja stoje, međutim, jedna vrijedna smjernica koja stoji istraživačima je zapravo, oni će biti osposobljeni iz izgraditi svoj istraživački plan. A, iz a, novog jednog načina promišljanja kroz meandrirane prijevore prijevo, po, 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 povezivanja, dakle ciljeva, hipoteza, zna, sami znanstveni spoznaja i jedna posebna novina a, koja se nalazi u samoj knjizi su zapravo prilozi koji daju a, i metodološku i istraživačku i teorijsku podlogu i zapravo ste a, vođeni kroz proces izgradnje vaše vaše osobnosti u jednom akademskom svjetlu i to je ono što um... <laughs> često govorimo i mi profesori nedostaje a, baš kao literatura a, kojom se, za koju mogu posegnuti studenti i stručnjaci svih zapravo različitih područja. Jer često i kada se završe studij, pa čak i diplomske razine, pa se vraćaju ponovno u klupe, dakle na doktorskoj razini, a, zasigurno je nešto na što trebamo kontinuirano se podsjećati a i profesori su a, jedva dočekali. Evo sad smo nedavno to predstavili našim profesorima na fakultetu, a, tako da je traženo štivo. Evo, jednim se dijelom i odgovorili na, na, moje pitanje koje je trebalo uslijediti, a to je za što vjerujete na koji će način jel, biti najkorisnija ovakva publikacija studentima, jer vidimo da sadrži i taj povijesni dio i nešto što će zaista biti od konkretne koristi, ali vjerujem da tu i već iskusni znanstvenici i istraživači mogu to koristiti kao, kao podsjetnik, rekla bih, jel tako? Svim njezinim knjigama se zapravo možete vraćati nakon što ih pročitate <laughs> iz neke posve druge perspektive, a što nije česta osobina. <laughs> da, što nije česta osobina uh, i, i mi čak imamo različite zapravo situacije kad i mi ponovno posežemo za, za, za njezinim tekstovima kad se pripremamo za različite projektne prijedloge, pri... dakle automatski drugačije čitate tekst, međutim ova knjiga zasigurno uh, će uh, mislim svakom studentu dobro doći na polici od prve godine dakle studija, pa uh, evo dokle dok, dok god ste u znanstvenom nekom okružju de, uh, je nešto što će pridonijeti oblikovanju vašeg a, znanstvenog teksta, a, misli koje želite prezentirati a, zapravo u nekom pisanom, pa čak i verbalnom dakle, tonu. Evo, možemo reći da su doktoricu Horvat inače odlikuje nekakvo drugčije čitanje, drugčije perspektive i tako dalje. Pa evo i prije nego što s vama porazgovaramo, voljela bih možda i dekan da nam kaže što vas zapravo ponajviše nadahnjuje da, da, tragate, da ste stalno u potrazi za nekakvim inovacijama, jer vidimo da je ekonomski fakultet inače, što se možda ne bi očekivalo otvoreni nekim drugim čitanjima ovaj, i povezivanjima, multidisciplinarnostima, interdisciplinarnostima i tako dalje rekli ste u koroni je bilo dosta ograničenja ali to je vjerojatno bio i nekakav kreativni okidač za dalje pa dobro ne bih baš rekao da je počelo u koroni dakle mi je već dugi niz godina imamo jedan simpozij dakle, koji zovemo kreativna riznica koji je bio dakle, zamješen kao simpozij koji će promovirati odnosno potaknuti dakle, pojam kreativne industrije. Dakle, da svi mi u Hrvatskoj dakle, šire razumijemo što to je kreativna industrija i na koji način, dakle, obzirom da smo sa ekonomstvo fakulteta, naravno ona može doprinijeti ekonomiji. Dakle, to je ogroman potencijal kojeg nismo bili ni svjesni, dakle, a upravo dakle, naša misija dakle, je kroz taj popularizacijski sipozi da dakle, kreativne industrije postanu prepoznate kao nešto što je vrijedno dakle svakako je vrijedno ali je nedovoljno prepoznato dakle kao vrijedan dio ekonomije i dakle kao mogući dakle potencijalni veliki doprinos dakle bruto domaći proizvod Republike Hrvatske Evo, danas smo govorili o akademskom bontonu, a postoji još jedan e, nenapisani bonton predstavljanja knjiga, čak i kad su ovako nekako neformalni mm. i dijaloške, gdje zadnje minute posvećujemo autorima, pa tako da taj dio možda možemo i nazvati zvijezda na kraju, tako da bi vas ja sad, draga jasna, e, zamolila i da nekoliko riječi kažete o ovoj knjizi, ovom istraživanju koje je sigurno bilo i kompleksno i zahtijevalo zaista dugo vremena. Kakav je to bio put, evo je već spomenuo, od akademske putovnice do akademskog bon po Pone, prije bih zahvalila na pozivu i našem današnjem susretu. Držim kako smo mi ovdje prisutni i kao predstavnici naših dviju ustanova pokazali tu inovativnost kojoj težimo i to svjedočenjem vlastitim životima. Držim da je to najzahtjevniji i najopravdaniji način istaknuti se u sadašnjem vremenu, u sadašnjem trenutku primjerom. Vi ste učinili vašim studentima, vašem sveučilištu, studio ste osposobili ne samo za vježbanje teorijskih nego i vrlo praktičnih iskustava i evo mi danas susrećući se oko akademskog bontona pokazujemo kako smo hrabre ustanove iskoračiti naprijed iznad i izvan očekivanoga. Imati sreću da vas čelnik ustanove pozove ili nesreću ili izazov ili rizik da vas pozove napisati prvo pone prije spomenicu u ekonomskom fakultetu i postaviti ograničenje, dekan profesor Crnković je jasno rekao kako želi 60 priča, ali mi je kao autorici dopustio da to ne bude 60 priča nego 60 minuta. Stjecajem okolnosti. 59. minuta ili minuta do podne bih rekla ili do istjecanja punog sata upravo je akademski bonton. Dogodio se kao autorski impuls, ne bih mogla reći da sam ga do kraja promislila, ali mi se učinio potrebnim upozoriti negdje na pragu ovog novog milenija i na pozdravljanju sa starim milenijem kako mi bismo trebali se pozvati na sve ono što smo primili u nasljeđe, ali baš zato što živimo bontone, obhođenja, razgovore, držimo kako su ti običaji poznati i nije ih potrebno propitivati. Korona je naglasila naša udaljavanja kao prijetnju svemu što smo prethodno primili i spomenica je objavljena, mi smo je predstavili, dekan nije dopustio ni da se ohladi spomenica. E, i kao čelnik, mislim da je to zapravo vrhunski doseg svakog čelnika u suradnicima uspjeti prepoznati ono što su voljni prihvatiti kao rizik i izazov, napor a vi volite rizike, pa, što, i rizike, i izazove? Znate što, ili izazov mradu. ili otpor. Kod mene nema sredine. <laughs> znači, ne pretvoriti sposobnost koju imate u otpor ili bijeli štrajk. Brojni djelatnici sve učili što su u otporu. To sad ne bih željela izgovoriti kao kritiku, nego kao poticaj svima nama da možda tu administraciju koja nas opterećuje ili nerazumijevanje i suradnika i nas samih unutar naših polja kojima se okrećemo unaprijediti u stvaralački proces. E, mislim da to dobar čelnik ima sposobnost e, takvog pozivanja ako se bavi svojim djelatnicima. No htjedoh reći, akademski bonto nije se niti ohladio. E, dekan je me pozvao na razgovor i rekao, pa profesorice, e, nekako vidimo da akademski bonton počinje poticati radoznalost predlažem vam da napišete knjigu isključivo o akademskom bontonu u međuvremenu je profesorica Mioć i kolege suradnici su izdvojili samo inicijativno poglavlje akademskog bontona u ovakav jedan mali oblik koji je kao putovnica bio zamišljen mm -hmm. Ali kada sam počela pisati akademski bonton, shvatili smo da se e, imenima trebaju te naše publikacije kojima dočekujemo studente svake nove akademske godine i sadržajno obimniji tekst razdvojiti. I zatim smo načinili na početku ove akademske godine akademsku putovnicu koja poziva studente da se osjećaju na fakultetu kao u prostoru putovanja. Uhum. I svaki kolegi, svaka godina trebala bi biti postaja koje se oni i nakon završetka studiranja žele vratiti. Imati putovnicu danas, kada je sve digitalno iz onog prošlog doba, znači imati prigodu pokazati svoje pečate kojima ste uh, se doista potvrdili na određenim odredištima. I uglavnom mi smo se poigrali s tom vrstom obraćanja studentima. I onda se dogodio. Ta 59. minuta pretvorila se u akademski bonton koji je danas šire gobima i imala sam potrebu go, um, konceptualizirati ga kao šetnju akademskim vrtom. I vidim kod vas vašu prestižnu dvoranu Sokrat uh, kao kako bih to rekla, signal kojim se podsjeća na sokrata uh, kao prvog, možda bih se to tako usudila reći, zapadnjačkog mentora Poznato je da je Sokrat bio mentor Platonu, Platon Aristotelu. I taj mentorski trojac, signal je nama, s druge strane, da se trebamo obraćati tim drevnim autoritetima u onome što su oni činili. A kada govorimo o Platonu i kada razmišljamo o Platonu, moj ideal jest sa suradnicima kao što je profesorica Mijoć, kao što je danas nama prisutna Ivana jopst pa evo, usudila bih se reći sa dekanom našim, prošetati akademskim vrtom za kojega je poznato da mu je središte akademsko stablo spoznaje. Uh -huh. I šetnje akademskim vrtom kao i akademska putovnica kojom dočekujemo studente, poziv bi trebali biti da upoznamo svih tih sedam ili više staza akademskog vrta. Platon je sa svojim učenicima u vrtu provodio vrijeme razgovarajući. Vještina razgovaranja, osluškivanja suradnika, pronalaženja njihovih prijepora, pitanja, istraživačkih radoznalosti, dužnost je mentorova. I vrtovi, odnosno staze, unutar akademskog vrta poglavlja su u ovom putu u akademskom bontonu, tako kako je spomenica ustrojena kao 60 minuta sata, jednog sata, pa je svaka minuta jedno poglavlje. Tako su poglavlja akademskog bontona staze akademskog vrta. A to su izražavanje, zaključivanje, ponašanje, čestitost, svečanosti. Po prvi put za mene, nikad prije toga nisam čula, akademska diplomacija i pismo hrana, odnosno prilozi i arhive koje prate naš akademski rad, koji mi svjedočimo naše pokušaje i ono što držim jako važnim, iako mi bježimo, ja osobno se užasavam, svojih vlastitih i osobnih pogrešaka, dakle greške, bilježenje grešaka, jer greške su put do inovacije. Ovladati pogreškom, unaprijediti ju, znači učiniti korak naprijed. To su poglavlja akademskog buntona. Evo vi to tako lijepo izložete kada kažete šetnje akademskim vrtom. To zvuči jako poetično i onda bih rekla da zapravo vaša knjiga ima i taj nekakav pa i poetični, književni, filozofski okvir i tako dalje. Koliko je vama, s obzirom da imate dugo iskustvo toga književno umjetničkog rada, koliko je bilo prisutno u procesu ovoga stvaranja i koliko se razlikuju ta dva procesa? Držim kako su znanost i umjetnost vrlo srodne. I jedna i druga disciplina, iako je više disciplina unutar i umjetnosti i znanosti, imaju dva svojstva. Jedno je težnja utopiji. Morate maštati, morate biti vizionar i morate biti skloni riziku i morate biti spremni spremni su očice s mogućnošću da nećete tu svoju utopiju doživjeti ostvarenom, ali joj morate težiti. Drugo je zanos i znanost i umjetnik, ako izgube zanost, izgubili su nadahnuće kojim stvaraju. I upravo taj zanos i to nadahnuće um, držim temeljnim dijelom i umjetničke i znanstvene čestitosti. Ako nemate nadahnuće ne morate se baviti tim iskoracima koji jesu odlazak u utopiju. Može se čovjek baviti i određenim i administrativnim radom, posložiti neke svoje arhive, pronaći svoje pogreške, izložiti ih, suočiti se sa željama koje nisu ostvarene, priznati zapravo kako je izgledao taj eksperiment koji im je eksperimentirao u vlastitom životu. No dok stvaramo i uspjevamo, putovati prema utopiji. Mi smo i znanstvenici i umjetnici i ne vidim da se tu zapravo nešto može razdvojiti. Na koncu Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti objedinjuje da. i jedno i drugo djelovanje. I tako da ja znanstvenike vidim umjetnicima i umjetnike vidim znanstvenicima. Oni nam govore one istine koje mi svjedočimo vlastitim životima, ali ih teško izražavamo. Kreativnost je eto način kako se izražavamo bilo da je riječ o znanstvenom diskursu ili poetičnom ili nekom likovnom glazbenom nekom trećem Dakle, mašta je zapravo najbolji izvor nadahnuća i možda po najbolji poticaj za rad. Evo, možda nije uh, popularno pitati na predstavljanjima knjiga, ali s obzirom da su naši gosti tu, voljela bih uh, još da kažemo, s obzirom da je akademski bonton zaista jedan iskorak prema naprijed, uh, kakvi su možda vaši daljnji ili evo i bliži uh, planovi na, na, ekonomskom fakultetu. Uh, neuobičajno rekla bih, uh, kada već postavljam to pitanje, uđete na ekonomski fakultet pa vidite glagoljicu, dakle, pretpostavljate da se tu događaju nekakvi hibridni procesi, gotovo neočekivani, e, ekonomski fakultet nastavljajući u tome smjeru. Evo, pa da, dekan. apsolutno, apsolutno. Dakle, e, sjeme je posijano, kako bi to reklo. Dakle, i sjeme polako daje svoje plodove i naravno da, da želimo nastaviti u tome dakle, smjeru, u smjeru u kojem dakle, smo išli, dakle, kroz promociju cijele te priče kreativnih industrija i vjerujem, dakle, da e, potencijal, dakle, iako smo to već podigli na, na visoku razinu, za prije svega evo kolegicama koje, koje, su ovdje, dakle, koje stvarno ulažu zadnji atom snage u to i koje stvarno daju sebe u promociju, dakle, cijele te priče, u organizaciju cijele te priče, ali vjerujem da potencijala postoji, da se ta priča još uvijek širi i širi i širi. Evo. Rekla bih da Glagoljica, koja je 2014. godine ušla drugačije na vrata ekonomskog fakulteta u Osijeku, da smo kroz ovih deset godina uspjeli zaokružiti sa produkcijom novih proizvoda svih 12 sektora kreativne industrije. Pa tako imamo iz arhitekture Aulu Glagoljice, koja povezuje dvije, dva dijela zgrade fakulteta. Postala je središnje mjesto okupljanja studenata profesora događanja. Dakle, to nam je najprestižniji prostor. A, zatim a, videi koji su se snimali o nastanku samog prostora a, evo na YouTube-u naše studentske udruge Andes. Zatim imaju ponekoliko tisuća pregleda i na hrvatskom i na engleskom su jeziku. A, zatim tu imamo dizajn kojim smo oplemenili prostor. A, izrađen je font koji se može preuzeti Alkar. Dakle, posebno izrađen a, po, po uzoru koji je predstavljen na ekonomskom fakultetu Osijek. u Osijeku. Brojni su murali i ono što je <laughs> zadnje u najavi kada ste spomenuli, evo isto pokušavamo napraviti virtualno, kako je već učinjeno turističko vođenje uh -huh. samim fakultetom kroz prostore, prolazeći i objašnjavajući glagoljicu, tako je konceptualno oblikovano. Sada ćemo to u pripremi za predstavljanje u Beću napraviti virtualno. A, tako da, evo tu i profesoričini romani su zapravo ishodišna točka koja je vodila to sve. To je dakle tekst romanaz koji je prevedeni na engleski jezik. Uh -huh. Dostupni su i dakle, i u otvorenom pristupu zatim i samo milenesko natjecanje koje imamo na fakultetu međunarodnog etipa ono ima jednu od tema glagoljicu i Čak mogu reći da škole iz međunarodnog okružja koje su povezane sa Hrvatskom rado odabiru tu temu i pripremaju posve inovativne proizvode koje se temelje na kulturnoj baštini. dokle god imamo kulturnu baštinu kao inspiraciju za stvaranje novih proizvoda, tu smo mi ekonomisti kao podrška i platforma, a, zasigurno imamo veliki potencijal i između ostalo jako se povezuju sa turističkim potencijalom. A, tako da to su sve neke, neke novine koje možda neočekivano su krenule sa ekonomskog fakulteta, ali uz podršku kako je profesorica rekla ovog suradničkog tima. Evo sad ćemo već vidjeti kako će i što će nam sljedeće biti od ovih multimedijskih dakle, novina primjenjeno u stvaranju. Evo, podrška je tu, suradnja je tu, želja je tu, to je lijepo i e, sigurno će biti plodonosno. kada ste već spomenuli romane. Ja ću iskoristiti onda i ovu priliku e, da vas pitam što je vama dalje u planu, e, na, na književno-umjetničkom planu i je postoji neki projekt kojim, u da. kojemu već... Da, e... postoji projekt koji sam tri godine odgodila upravo zbog ove dvije knjige. E, Reklen je stvarno znao pronaći način da me skrene s puta kojeg sam negdje sanjala i želim ga nastaviti sanjati. Voljela bih reći kako smo pokazali ovim e, dvijema publikacijama još nešto obje su otvorenom pristupu. Uh -huh. I mi smo se kao ustanova i kao autorski tim odreknuli bilo kakvih prihoda osobnih, znači darovali smo te tekstove našim studentima, kolegama i zajednici, mogu se preuzeti u elektroničkom obliku, a toliko koliko imamo otisnutih primjeraka to dijelimo. <laughs> to dijelimo, a da a što, je, pa držimo kako znanost posebice u javnim obrazovnim prostorima i ustanovama imao i određenu obvezu otvarati se. I očekivali smo kako će bonton, akademski bonton proizvesti i kritike i dekan i ja kada smo razgovarali o tome, smo se, oboje smo se suglasili kako je kritika i kritičnost također jedna od odlika znanosti. Da. I da smo spremni i kao ustanova, i kao urednik, i kao autorica izložiti se kritičkim komentarima, jer oni bi trebali unaprijediti ono što mislimo da se predmnjeva, što nismo nikad izgovorili, jer znate, Pisati bonton nekad znači sebi uzeti pravo propovjedati ili prigovarati mm -hmm. ili propisivati. Nama ni kao ustanovi, ni nama kao autorima i uredniku i autorici nije bila namjera bilo kome stavljati što u obvezu, nego se izložiti upravo kritici i potaknuti temu e, toga kako mi jedni s drugima razgovaramo kako mi se jedni drugima obraćamo jer svako naše susretanje neovisno je li riječ o pisanom tekstu ili ovako uživo govor je o nama drugima i drugima o nam, drugih o nama tako da ti kodovi koji nas određuju a nisu izgovoreni promišljeni ni artikulirani važni su to što čemu se želim vratiti je tekst koji mi je profesorica mioć um, dala u zadatak u zadaću i potiče me na stvaranje sad različiti su razlozi koji su motivirani za tu vrstu nalogodavstva ali riječ je o tekstu o vučedolskoj kulturi uh, mi u hrvatskoj imamo sreću da imamo dvije velike kulture jedna je kultura uh, glagoljice i glagoljskog pisma samo velike kulture imaju svoja pisma i vidjela sam na vašem fakultetu da njegujete tu simboliku, šaljete poruku o glagoljici kao pismu koje je nadaknuto kršćanstvom, potom je drugačije od drugih pisama na ovom planetu, pismu u kojem je svaki znak istotno no i simbol i broj poruka. To isto mi činimo na ekonomiji, pitajući se kako je u devetom stoljeću postajao perpetuum mobile obrazovnog koda, Uh -huh. koji je donosio to da onaj primi slovo, pismo i znak prima i vjeru, promišlja vjeru i kako se primajući vjeru opismenjuje, odnosno opismenjavanjem produhovljuje. To je jedno pitanje. A vučetolska kultura koju trebam izučiti za ovaj novi, i već sam na tragu, nadam se, nekih, pa ako ne odgovora, onda zanimljivih pitanja svima nama, Kultura je stara pet tisuća i pol godina. Kultura je nedaleko udaljena Osijeka, dakle u samoj blizini Vukovara, na jednom obronku ponad uh, Dunava. Kultura je koja je poznavala i kotač i uh, vrlo dobro su se služili oblikovanjem keramike, taj narod je imao 26 različitih posuda, a svaki stanovnik kuće koja je bila građana u obliku gnjezda imao je svoj tanjur. U srednjem vijeku mi uh -huh. više nemamo tanjure, ali pet pol tisuća godina unatrag postojali su tanjuri. Imali su tradiciju ukopavanja svojih namirnica u prostore pod kućom, postavili su standard za širinu vrata od 80 cm, imali su tkalačke stanove kojima su tkali tkanine također u standardu kojeg smo zadržali danas. I sada da ne nabrajam sve ostale odlike te kulture, moja je zadaća kulturu uh, opisati romanski, imam zanimljivog junaka i taj junak će proputovati Europom u potrazi za rudnicima Bakra jer su uh, ti drevni uh, ljevači bakra poznavali tehnike kako oplemeniti metal i unaprijedili su et, onodobnu uljudbu, a mi danas istražujemo kakav je bio njihov svijet onda možemo na kraju samo reći da jedva čekamo to što spremate i drago nam je što ste to dobili za zadaću koliko nam je drago što ste dobili za zadaću i od dekana napisati ovaj akademski bontor za kojega se nadamo da će postati kućna literatura svake akademske institucije draga jasna hvala vam na gostovanju hvala naravno i našim promotorima i na ovim lijepim i pozitivnim iskustvima naše dvije institucije koje smo razdijelili i naravno nadamo se daljnoj suradnji a vama dragi gledalci hvala na pozornosti in ugoden ostatek dneva.